govori, to se vidi kako je duboko uvučen ovaj orkestar koji se odnosi na pismo koje su potpisali heroji Domovinskog rata i hrvatski general. Drugo je da kontinuirano nastoji izmisliti lažne teze koje smo navodno rekli da je potpredsjednik Vlade nešto hrvatskih branitelja Medved ili bilo ko drugi iz HDZ-a, kako bi stvorio u medijskim okvirima nekakav dojam da je netko od nas nešto kazao protiv generala i heroja Domovinskog rata. Još jedna perfidna laž. Mi smo tu temu komentirali. Komentirali smo je između ostaloga i nakon stranačkih tijela i komentirali smo je naravno na niz upita saborskih zastupnika tijekom aktualnog prijepodneva, dok se ovaj kukavički sakrivao i gledao što će ko reći. Dakle, to je istina. Prvo, pokrio se kukavički, umjesto da sam kaže, ako je već u dogovoru, napišite na zahtjev za pomilovanje i ja ću pomilovati. Čemu predstavlja se general? Što oni imaju s njim? Međutim, tu se vidi cijeli plan. Dakle, plan je napraviti sukob, izmisliti lažne teze koje navodno izgovaram ja, ili izgovara neki iz vlade ili iz HDZ-a, da bi došao i iskreirao sukob HDZ-a i generala, heroja Domovinskog rata. Dakle, sve laž. Provjerljivo, može se utvrditi, vrlo jasno. Dakle, on izmišlja u eter tezu da smo mi rekli da su generali pudlice. Zamislite koliko podao neko mora biti, zlonamjeran, pokvaren, istinski pokvaren, u korijenu moraš biti pokvaren, za tako nešto da bi se onda kasnije to prenosilo i onda čak išlo s mikrofonima pred te iste generale koji su potpisali i kazalo im da komentiraju laž koju je navodno neko od nas rekao. Važno je da to javnost razumije. Dakle, prvo se kukavički pokriva u orkestru, drugo izmišlja lažne teze, dakle ovo su argumenti, koje bi trebale dovesti u konflikt HDZ sa generalima i herojima Domovinskog rata. I treća teza, treća najgora, najgnjusnija teza, to samo neko ko je pun gnoja, gnoja u smislu karaktera, to je valjda taj karakter, koji je, znate zašto gnoj služi i od čega gnoj nastaje, ne moram to objašnjavati, nastoji baciti tezu o udri od vašima na druge, na HDZ, na mene osobno, na mog pokojnog oca koji je umro prije nekoliko tjedana. Dakle, stupanj zla koji postoji u nekome koji je nažalost dobio povjerenje hrvatskih birača, stupanj projiciranja na druge svih svojih malignih svojstava je neviđen na hrvatskoj političkoj sceni. Dakle, imamo jednog trovača, koji je u biti jedna anomalija hrvatskog političkog sustava i koji nema nikakvu drugu zadaću, dakle, umjesto da stabilizira i brine o skladnom funkcioniranju institucija, njegov jedini cilj je destabilizirati te institucije, unositi razdor među Hrvatima, unositi razdor među braniteljima, unositi duboke podjele u hrvatskom društvu. Izmišljajući, lagajući i to patološki, iznoseći svo zlo koje u sebi ima. Dakle, on koristi riječi da je neko prištav. Znači da čovjek gleda sebe u ogledalo, jako je žalostan kako izgleda, onda vlastite prišteve želi projicirati nekom drugom. Razumijete, mi još ovako nešto naopako, zlo, atvoreno, nismo imali nikada na političkoj sceni. I žalostno je da se mi s time moramo baviti. Dakle, niti je HDZ pokrenuo inicijativu pomilovanja, niti je vlada nadležna za niti će vlada donijeti odluku o pomilovanju. Dakle, cijela je priča izmišljena. I zato mi je neprihvatljivo da ljudi koji prate ovaj proces nastoje to svesti na sukob, na međusobne optužbe i uvrede.